Dobrodošli u veliki svijet čuda. Danas vas vodimo na putovanje kroz svemir, ali ne onaj lijepi i romantični svemir s kojega gledamo zvijezde u ljetnim noćima. Ne, danas pričamo o najmračnijim, najopasnijim i najstrašnijim pojavama koje postoje tamo negdje, milijarde svjetlosnih godina daleko. Pojave toliko moćne i zastrašujuće da bi mogle izbrisati cijele galaksije, pa čak i samu našu civilizaciju, kad bi bile dovoljno blizu. Pripremite se, jer ovo nije priča za one slabog srca. Prvi, kozmičke praznine, pustoš svemira. Zamislite da putujete svemirom milijune godina i ne nailazite ni na što. Nema zvijezda, nema planeta, nema čak ni prašine. Samo beskrajna praznina. U svemiru postoje gigantske, kozmičke praznine, regije velike stotinama milijuna svjetlosnih godina u kojima praktički ne postoji ništa. Najpoznatija od njih je velika praznina, Great Void, golemo područje koje je toliko veliko da se ne uklapa u naše modele svemira. Znanstvenici još uvijek ne znaju kako je nastala. Pomislite na to, ljudski mozak ne može ni pojmiti toliku prazninu. Kad kažemo pustoš, govorimo o mjestima gdje bi cijele galaksije stale jedna do druge, a tamo nema ničega. Samo tema. I možda nešto nepoznato što se skriva u toj tami. Drugi kvazari, svjetlosni monstrumi. Na drugoj strani svemira, tamo gdje se stvaraju galaksije, nalaze se objekti toliko moćni da bi mogli spijaržiti sve u svojoj blizini. To su kvazari, najmoćniji izvori svjetlosti i energije u svemiru. Kvazar je zapravo crna rupa u središtu galaksije, koja usisava materiju tolikom brzinom da pri tome oslobađa nezamislivu količinu energije. Jedan kvazar svijetli jače nego milijun galaksija zajedno. Da se nalazimo samo 1000 svjetlosnih godina od takvog objekta, naša atmosfera bi bila izbrisana, a život na Zemlji uništen. A sada zamislite, kvazari postoje posvuda u svemiru. Mi smo samo imali sreće da naš nije preblizu. Treći, gama zrake, zrake smrti iz svemira. Zamislite zrak u svjetlosti koja je milijarde puta snažnija od bilo kojeg nuklearnog oružja na Zemlji. To su gama zrake, najubojitiji oblik zračenja u svemiru. Gama zračni prasci nastaju kada masivne zvijezde eksplodiraju u supernovama ili kada se dvije neutronske zvijezde sudare. Ti događaji oslobađaju energiju toliko snažnu da bi, ako bi pogodila Zemlju, atmosfera bila uništena u nekoliko sekundi. Ozonski sloj bi nestao, a planet bi ostao nezaštićen od smrtonosnog svemirskog zračenja. Jedna takva zraka pogodila je naš planet prije oko 450 milijuna godina i mnogi znanstvenici vjeruju da je upravo ona bila uzrok masovnog izumiranja u tom razdoblju. Drugim riječima, bez tih zraka, možda bi Zemlja izgledala sasvim drugačije nego danas. Četvrte, zvijezde kanibali, kada jedna zvijezda jede drugu. U svemiru nema milosti. Zvijezde koje se rađaju zajedno ponekad završe u smrtonosnom zagrljaju. Astronomi su otkrili sustave gdje jedna veća zvijezda doslovno jede svoju manju partnericu. To se događa kada se zvijezde okreću jedna oko druge u binarnom sustavu. Veća zvijezda počinje usisavati materiju iz manje, doslovno je, guleći, sloj po sloj. Ovakvi sustavi su nestabilni i često završavaju kataklizmičnim eksplozijama, supernovama ili čak stvaranjem crne rupe. Pitanje je što se događa s onom, pojednom zvijezdom. Ona nestaje, potpuno progutana. A ono što ostaje iza nje je često još strašnije. Peti, supermasivne crne rupe, apsolutni gospodari tame. I na kraju, dolazimo do najmračnijih i najstrašnijih pojava u svemiru, supermasivnih crnih rupa. One se nalaze u središtima galaksija i teže milijarde puta više od našeg Sunca. Njihova gravitacija je toliko snažna da ni svjetlost ne može pobjeći. Ako biste se približili crnoj rupi, prvo bi vas rastegnula u procesu koji znanstvenici zovu spagetifikacija. Vaše tijelo bi se produžilo u beskrajno tanku nit, dok bi vrijeme za vas usporilo, a za ostatak svemira nastavilo normalno teći. U jednom trenutku nestali biste zauvijek, bez ikakve nade za povratak. Najstrašnije od svega. Mi zapravo ne znamo što se nalazi iza horizonta događaja crne rupe. Možda kraj svega. Možda ulaz u neki drugi svemir. Možda samo potpuna ništavnost. Svemir nije samo beskrajno lijep, on je i beskrajno opasan.
Kozmičke praznine, kvazari, gama zrake, zvijezde kanibali i supermasivne crne rupe podsjećaju nas da živimo u vrlo krhkom i rijetkom kutku galaksije gdje postoji mir i život. I možda je upravo ta rijetkost razlog zašto smo ovdje. Kad govorimo o svemiru, najčešće ga zamišljamo kao mjesto ljepote i mira. Zvijezdano nebo nad nama, prstenovi satana, maglice koje sjaje u bojama koje nadilaze maštu, sve to budi u nama osjećaj divljenja. Ali istina je da je svemir daleko opasniji i suroviji nego što možemo pojmiti. Kozmičke praznine pokazuju nam koliko je sama tišina i odsustvo života zastrašujuće. Kvazari nas podsjećaju da postoje sile toliko snažne da u jednom trenutku mogu izbrisati sve što im se približi. Gama zrake dokazuju da smrt može doći niotkuda, brže od treptaja oka. Zvijezde kanibali uče nas da čak i u svemiru postoji borba za opstanak, dok crne rupe ostaju najveća nepoznanica, vrata u tajnu koju možda nikada nećemo razumjeti. I dok razmišljamo o svemu tome, shvaćamo koliko je naš mali plavi planet poseban. Zemlja nije savršeno mjesto, ali je jedino mjesto koje znamo da pruža sigurnost i život. Upravo ta spoznaja daje smisao našoj potrazi za odgovorima, što je svemir, odakle dolazimo i kamo idemo. Možda nas ove strašne pojave trebaju podsjetiti na krhkost našeg postojanja. Na činjenicu da smo, unatoč svemu, imali nevjerojatnu sreću roditi se u ovom kratkom razdoblju mira, na planeti koja nas štiti od svemirskih prijetnji. A možda nas trebaju natjerati i na nešto drugo, da umjesto da živimo u strahu od tih sila, živimo s ponosom što smo dio ovog beskrajnog svemira. Jer svemir nije samo tema i prijetnja, on je i prilika. Prilika da učimo, da otkrivamo i da rastemo. I dok gledamo u noćno nebo, znamo jedno, mi smo mali, ali našu znatiželju, našu volju i našu sposobnost da razumijemo ništa ne može progutati. Ni praznine, ni kvazari, ni crne rupe. Upravo zato nastavljamo putovati velikim svijetom čuda.